Dragi gledaoci, dobar dan. Danas će dominirati pretežno sunčano vrijeme, ali već u idućim danima nestabilno vrijeme koje će se zadržati do sredine mjeseca maja. U dijelovima istočne i centralne Bosne nedjelja će proticati u stabilno i suho vrijeme. Vrijednosti zraka kretat će se od 23. podjoka u Sarajevu i Travniku do najviše 26. u Zvorniku. U idućim danima se spremite na kišovito i hladnije vrijeme. U Semeri i Posavini porast atmosferskog pritiska uzrokovat će toplije vrijeme uz prisutnost oblačnosti tokom dana. Puhat će slab do umjeren zapadni vjetar, a dnevni maksimum iznosit će od 25 stepeni u Doboju do 26 u Gradačcu. Na zapadu i sjeverozapadu sunčani intervali bit će prisutni i danas. U prvom dijelu dana bit će zabilježena vrijednost vazduha od oko 10 stepeni, te će biti prilično vedro. Već od popodnevnih sati uslijedit će pristizanje na oblake, a živo u termometru dostići će do najviše 25. podjoka u Prijedoru. Za sada ugodne temperature dominiraju u Hercegovini. Tako će danas najhladnije biti u Tomislavgradu 18 stepeni, a nešto toplije u Konjicu 23, zatim u Mostaru 25. Početak iduće sedmice donosi padavine u vidu kiše, te će u jutarnjim satima biti svježije. Iduća dva dana na Jadranu će se zadržati suho i sunčano vrijeme, a u unutrašnjosti pak drugačije, gdje će od utorka pasti kiša. U Srbiji će se do utorka zadržati stabilne vremenske prilike, a temperature će biti malo iznad prosječnih. Od gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu i Beč, u kojima će u noći na utorak pristići novo oblačenje koje će donijeti kišu. Toliko o vremenskim prilikama, hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.